Uskrsnu Isus doista, u ranu zoru uskrsnu. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Na početku ove svete mise pokajemo se za svoje grijehe, da dostojno proslavimo sveta otajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše, i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. Slava Bogu na visini, slava svemogućem Ocu, slava Duhu Svetomu, žive reči izvoru, slava jagancu, slava Bogu na visini, slava svemogućem Ocu, slava Duhu Svetomu, žive reči izvoru, slava jagancu. Budi slavljen, slavljen, budi slavljen, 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 slavljen jagance. Bože, ti si danas po svojem jedinorođencu pobjedio smrt i nama otvorio pristup vječnom životu. Zato slavimo blagdan njegova uskrsnuća. Obnovi nas, molimo, svojim duhom i daj da i mi uskrsnemo u svjetlo života. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen.
Čitanje dela apostolskih. U one dane prozbori Petar i reče: Vi znate što se događalo po svojoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji Judejskoj i Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na drvo. Bog ga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje. Ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima. Nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti. Ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Zanj svjedoče svi proroci, da tko god u nju vjeruje, po imenu njegovu prima oproštenje grijeha. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Gospodnja se uzdignu desnica, Gospodnja se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivati djela Gospodnja. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, ako ste suuskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim. Ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja. Halleluja, halleluja, Duch poziva, halleluja, halleluja,
Žrtvovanje Krist, Pascha naša, zato svetkujmo u Gospodinu. Aleluja, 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 duh poziva, duh poziva. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Prvog dana u tjednu, rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku kojega je Isus ljubio. Pa im reče, uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. Na to dođe i Šimun Petar, koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova. Jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, Uskrs je promjena koja je promijenila cijeli svemir, događaj koji je napravio prekretnicu u ljudskoj sudbini. Čovjek koji je bio osuđen po grijehu, zbog kojega je došla i smrt, i bolest, i patnja, i muka, i napor u radu, i sve ono što je posljedica grijeha naših praroditelja, Isus donosi prekretnicu, pravi jedan događaj. Prvi Adama i Eve, zbog kojega svi patimo, ali i zbog svojih grijeha, a onda događaj Uskrsa, odnosno cijelog otkupljenja od Isusovog začeća, rođenja, navještanja evanđelja, pozivanja na obraćenje i napokon njegova muka na križu, njegova smrt i treći dan nakon smrti, uskrsnuće. Uskrsnuće donosi jednu promjenu, kao da se rodilo nešto novo, novi život, nova nada, novi smisao. Zato Isus nije mogao objasniti, nije mogao pripremiti, odnosno govorio je učenicima da će umrijeti, da će biti predan, da će umrijeti i da će treći dan uskrsnuti, ali to do učenika nije dopiralo, kako i kažemo,
kako i čitamo danas u Evanđelju, jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Još nije došlo do njih ta istina o kojoj je već pisalo u pismima, o kojima su proroci govorili, o tom događaju. Uskrs je nešto neshvatljivo, nedohvatljivo, nedokučivo, jer Isus se preobrazio, njegovo tijelo više nije ono tijelo koje je obilježeno grijehom praroditelja, nego je njegovo tijelo već otkupljeno, postalo je proslavljeno, novo tijelo. Znamo da nakon Uskrsa, kako čitamo u Evanđeljima, da ga najbliži njegovi učenici, žene koje su bile prisutne, dolazile na grob, nisu ga prepoznale, jer on nekako drukčije izgleda. Učenici koji su bježali, odnosno svi su se razbježali, svi su pobjegli, oni više ne vide smisao svega toga, a mi smo se nadali, kako kažu učenici koji su bježali daleko iz Jeruzalema, na putu u Emaus, Isus ih ponovno riječju zapali u njima taj plamen, tu vjeru, jer ne upoznaše pisma. Znači, pisma, čitanje Evanđelja, razmatranje riječi Božje je za nas ključno da bismo upoznali i Uskrs, ali i patnju Kristovu. Trebamo biti prisutni u toj riječi. Prisutnost riječi Božjoj, prisutnost samome Bogu u srcima ljudi formira savjest, formira srce, ozdravlja, liječi i čovjek postaje čovjek u kojem gori svjetlo vjere. I zato, dok nismo imali ovu bolest, upoznao sam mnoge koji su nekako tu riječ Božju prigrlili. I s takvim ljudima mogao sam činiti puno toga. Pomagali su, bili su blizu, bili su prisutni, spremni djelovati, spremni za Krista, ali uvijek je u poslušnosti meni kao svećeniku. I ne poslušnosti, nego jedna prijateljska povezanost. To je kao u ratu, kada idete u boj, imate svoje vojnike i znate da možete računati na njih, da možete s njima kroz svaku bitku proći. Jedni druge podižemo i nosimo. Na takve ljude uvijek sam mogao računati. I onda kada dolazi ispit, a ispit je kroz duhovnost, uvijek ispit poslušnosti. Da li je neko poslušan, da li je ponizan, jer tu je onda pokazatelj da je ta duša već nekako i formirana i da je ta duša poslušna i riječi Božjoj, ako je i meni kao svome nekakvom pastiru, ako su poslušni. Tako da na taj način uvijek vidim da svi oni koji su na neki način, koje sam smatrao da su dobri i da su u vjeri, oni kroz ove dane su mi isto podrška, iako ne mogu sudjelovati na svetoj misi, niti traže od mene nešto, nego na neki način su isto u molitvi i dalje me podupiru i prisutni su. S druge strane, susrećem ljude koje nikada nisam vidio i koji ovih dana traže od mene, traže da budu na misi, traže blagoslov, sve ono što je biskup zabranio, nekako traže. Prave mi teret, jer neke stvari moramo poštivati, držati se kroz ovo razdoblje tog tereta, te muke i te bolesti i svih odrednica koje je naša vlast dala, čega se moramo pridržavati. I kažem, nikad ne prave oni probleme, oni ljudi koji su u vjeri, na koje sam mogao računati dok nije bilo bolesti i koji su bili prisutni ovdje.
nego prave oni kojih nikada nije bilo, kojim nisu nikada pomagali u pastoralu, u crkvi. Jedan put takvi ljudi se stvaraju od svukuda i prave još više problema, meteži. Njima si dao, nama ne daš, kakav si ti, kakav ovo, nabijaju krivnju, ponižavaju, navaljuju. Stvarno jedna velika neugodnost. Zato evo molim sve ljude da budemo razumni i da budemo u vjeri. Jer ako nismo u vjeri, ako nismo u Kristu, onda je u nama prisutan nemir, osuda, ponižavanje, prisutan je sam pakao, taj duh tužitelj, duh koji cijelo vrijeme nekoga tuži, svi su krivi, sve treba optužiti, sve treba baciti u pakao. To je želja zloga duha. Bog s druge strane nas ne osuđuje. Bog nas ne osuđuje. I kada smo u grijesima, ne osuđuje nas. Grijeh nas osuđuje i zove nas, vrati se, dođi, traži oprost. Pokaj se za grijehe. Da taj Uskrs može djelovati u tebi. Ne osuđuj, nego blagosljivljaj, ne proklinji, nego moli za svoje neprijatelje, ne proklinji, ne osuđuj. Isus je puno puta, iznova ponavlja učenicima i teško je to za učenike bilo, jer je bila sistem oko za oko, ti meni ne daš, neću ni ja tebi, ako mi daš, ja ću tebi, to je jedna trgovina, jedan mentalitet samo sebi, egoizma i onoga što je meni potrebno. Evo, budimo ljudi vjere i kroz ove teške trenutke budimo jedni drugima potpora, ako ništa drugo, molitvom i blagoslivljanjem. Ne tražite svoje, nego nešto što ja mogu učiniti za druge. Zato budimo poslušni, jer nitko ne može prisustvovati na misi. Ja sam dozvolio samo liturgijska služba, to je ministrant, da neko napjeva i da čita. To su 3-4 osoba koja mi pomaže oko kamere, elektronike. Danas ne znam da li ide uživo, ne ide, jer sam uključio, jer protekli dana nekada je išlo, nekada nije, jer ne mogu ja i uključivati kameru i sve to. Tako da ovo isto nije potrebno. Ja mogu imati svetu misu u kapelici sam, ne moram uopće prenositi. Ovo jedino radimo za ljude koji žele uživo prisustvovati na svetoj misi preko interneta, preko YouTube kanala. Zato evo, budimo razumni. Ne znam koliko je kome teško, ali nikome nije lako. Svi imamo teret i meni je teret ogroman kada nekoga moram zamoliti da napusti crkvu, da ne navaljuje, da ne pravi nered, nego evo, uvijek je to teško. Jer nije to lako, ali budimo ljudi vjere. Molimo jedni za druge, budimo razumni i da ovo vrijeme ovog čišćenja i pročišćavanja naših nakana, namisli srca, da to vrijeme bude što kraće i da nam Gospodin dozvoli da ponovno možemo slaviti svetu misu i sve svete sakramente zajedno, da budemo ponovno okupljeni oko oltara u crkvi, da možemo slaviti taj događaj kada nas je Isus otkupio, kada nam je Isus darovao sebe, darovao nam novu stvar, jednu novinu, čega nije nikad bilo u povijesti, a to je to da iako smo krivi, ima način da ta krivnja se makne sa nas, a to je priznanje grijeha, poniznost, poslušnost riječi Božjoj, da nas Isus otkupi. Treba imati poniznosti, jer doći će mnogi na kraju vremena i neće biti spašeni,
a oni će navaljivati, ali mi smo u Tvoje ime izgonili zloduhe, činili čudesa, a Isus će im reći, odlazite prokleti, jer ja ne znam tko ste. Niste me upoznali, niti sam ja vas upoznao, nego ste činili nešto što ste vi htjeli, što je bila vaša želja. To je razlika, željeti i željeti ono što Bog želi ili željeti ono što ja želim, što meni treba, moje, meni, sebi. Taj ja, evo, s time se moramo svi boriti da bismo dozvolili Bogu da bude On. Evo, pomolimo se sada, izmolimo vjerovanje u kojem ispovjedamo svoju vjeru, ispovjedamo ono što je bit naše vjere. A to je, evo, to molimo uvijek u vjerovanju. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. S punim pouzdanjem iznesimo svoje molitve Ocu, jer imamo velikoga zagovornika na nebesima, pravoga Boga i pravoga čovjeka Isusa Krista, uskrišenoga od mrtvih. Molimo govoreći, prosvijetli nas Kristovim sjajem. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za Tvoju crkvu koja se okuplja slaviti vazmeno tajstvo Tvoga Sina, učini je nositeljicom novoga života za sve ljude, molimo Te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za sve službenike zajednica koje se tiče Kristovim imenom, obnovi ih snagom Duha Svetoga da budu neumorni graditelji jedinstva, molimo Te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za ljude u politici koji upravljaju bogatstvima ovoga svijeta, potiči ih na pravednu raspodjelu dobara koja će koristiti svim ljudima, a posebno najsiromašnijima. Molimo Te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za pojedince i narode koji trpe nepravdu, omalovažavanje, robstvo i prognaništvo, obdari ih svojom utjehom
i obraduj slobodom i mirom, molimo te. Prosvijetli nas, Kristovi sjaj. Za nas, koji slavimo Isusovo uskrsnuće, ovom euharistijskom žrtvom, učvrsti nas u namjeri da svjetlom evanđelja pridonesemo izgradnji ovoga svijeta, molimo te. Prosvijete nas, Kristovi sjaj. Za braću i sestre s kojima nas je vezala ista vjera i nada, podari im vječni život u zajedništvu Presvetoga Trojstva, molimo te. Prosvijeti nas, Kristovi sjaj. U trenutku tišine pomolimo se i za sve one nakane koje nosite u svojim srcima, a u svojim srcima možete izreći Gospodinu. Molimo te, prosvijetli nas Kristovim sjajem. Primi svemogući Bože naše molitve koje ti upućujemo u slavlju uskrsnuća Tvoga Sina, po njegovoj pobjedi nad grijehom i smrću, daj nam da uvijek možemo živjeti u Tvojoj milosti te biti kvasac novoga života i znak nade za svu svoju braću i sestre. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Amen. Gospodine, dar što ga na dan vazma radosni prinosimo za žrtvu, kojom se Tvoja crkva nanovo rađa i hrani, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama i Tvojim. Gore srca imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Do
Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac, koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom bazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Hosana, Hosana, Hosana u visini. Tebe, milostivi Oče, smjerno i usrdno molimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu, našem Gospodinu, primi i blagoslovi ove darove koje dajemo za svetu žrtvu. Ponajprije Ti prinosimo za Tvoju svetu crkvu katoličku. Molimo Te u miru je čuvaj, ujedini i ravnaj po svemu krugu zemaljskom, zajedno sa slugom svojim, papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sa svim pravovjernim promicateljima katoličke i apostolske vjere. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih. I svih onih što pred Tobom stoje, Ti si ih pozvao, Ti si spoznao njihovu vjernost i znaš im odanost. Za njih Ti prinosimo i oni Ti prinose ovu žrtvu hvale, za sebe i za sve svoje,
da im se otpuste grijesi i da se smiju nadati punini spasenja, oni izručuju darove svoje odanosti, tebi vječni, živi i istiniti Bože. U zajedništvu s cijelom crkvom svetkujemo presveti dan uskrsnuća po tijelu našega gospodina Isusa Krista i častimo uspomenu ponajprije slavne Marije Vazda Djevice, majke istoga Boga i gospodina našega Isusa Krista. Častimo i uspomenu blaženoga Josipa, zaručnika Djevičina, kao i blaženih apostola i mučenika Tvojih, Petra i Pavla, Andrije, Jakova, Ivana, Tome, Jakova, Filipa, Bartola, Mateja, Šimuna i Tadije, Lina, Kleta, Klementa, Siksta, Kornelija, Ciprijana, Lovre, Krizogona, Ivana i Pavla, Kuzme i Damjana i svih svetih Tvojih. Po njihovim zaslugama i molitvama, neka nam Tvoja pomoć u svemu bude bedem i zaštita. Molimo Te, Gospodine, blagohodno primi ovaj žrtveni prinos nas, Tvojih slugu i sve obitelji Tvoje. Što Ti ga prinosimo također za ove koje si se udostojao na novo roditi, dajući im otpuštenje grijeha. Obdari naše dane svojim mirom, izbavi nas od vječne osude i ubroj nas među izabrane svoje. Bože, blagoslovi u svemu i primi ovaj žrtveni prinos, da bude duhovan i tebi ugodan i da nam postane tijelo i krv Tvoga ljubljenoga Sina, gospodina našega Isusa Krista. Dan prije nego će podnijeti muku, on uze kruh u svoje svete i časne ruke, podiže oči prema nebu, k tebi Bogu, svome svemogućem ocu, riječima blagoslova dade tebi hvalu. Razlomi kruh i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto su večerali, uze i ovaj slavni kalež u svoje svete i časne ruke. Jednako riječima blagoslova dade tebi hvalu i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, mi sluge Tvoje i Tvoj sveti puk, slaveći spomen blažene muke Krista, Tvoga Sina, našega Gospodina, njegova uskrsnuća od mrtvih i uzašašća u nebesku slavu,
prinosimo preslavnome Tvome veličanstvu od svega što si nam dao i darovao, žrtvu čistu, žrtvu svetu, žrtvu savršenu, sveti kruh života i kalež vječnoga spasenja. Molimo te, pogledaj milostivo i prijazno na ove prinose i neka ti omile, kao što ti omilješe darovi sluge Tvoga Abela pravednoga i žrtva Abrahama praoca naše vjere. I ona što ti je prinese veliki svećenik Tvoj Melkisedek, sveta žrtva, čisti prinos. Ponizno te molimo, svemogući Bože, da ruke svetog anđela Tvoga prenesu ovo na Tvoj nebeski žrtvenik pred Tvoje božansko veličanstvo, te se svi koji primimo presveto tijelo i krv Tvoga Sina kao pričesnici ove žrtve napunimo svakim nebeskim blagoslovom i milošću. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih, koji otiđoše pred nama obilježeni znakom vjere, te spavaju snom mira. Molimo te, Gospodine, njima i svima koji u Kristu počivaju, daruj mjesto osvježenja, svjetlosti i mira. I nama, svojim grešnim slugama, koji se uzdamo u Tvoje veliko milosrđe, podari neko mjesto u društvu svojih svetih, apostola i mučenika, Ivana, Stjepana, Matije, Barnabe, Ignacija, Aleksandra, Marcelina, Petra, Felicite, Perpetue, Agate, Lucije, Agneze, Cecilije, Anastazije i svih svetih Tvojih. Primi nas u njihovu zajednicu, ne po našim zaslugama, već po obilju Tvoga praštanja, po Kristu našem Gospodinu. Po njemu, Gospodine, sva ova dobra vazda stvaraš, posvećuješ, oživljavaš, blagoslivljaš i nama daješ. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i trebali bi biti djeca Božja. Bog, Otac, nam daje hranu, daje nam snagu, daje nam mir, daje nam mudrost, daje nam darove koji se trebaju očitovati u nama. Zato u molitvi vapimo da nas nahrani tim kruhom koji je s neba sišao. Neka i molimo i nek pošalje svoga Duha da ispuni naša srca sa darovima koje Duh Sveti u nama stvara. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdan daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha, i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove.
Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. I s duhom Tvojim. Jaganče Boži, smiluj se, samo Ti daješ mir, Isuse. Sveti mir koji svijet ne razumije, pravi mir, presveti koji od Tebe dolazi. Evo jaganjca Božijeg, evo ono koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostao da uničeš pod krov moj, nego samo reci riječ i uzdraćeš uđeš. Zora dolazi, zovu žetve velike, tko je taj koji daće ti snage? Ne moraš
Žrtvovana je Pasha, naš Krist, zato svetkujmo s beskvasnim kruhom čišće, čistoće i istine. Aleluja. Pomolimo se. Bože, obnovio si svoju crkvu vazmenim otajstvima, štiti je trajno svojom dobrotom i privedi k slavi uskrsnuća, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama i s duhom tvojim. U ovom svetom vazmenom danu blagoslovio vas svemogući Bog i čuvao od svakoga grijeha. Amen. Bog vas je obnovio uskrsnućem svoga jedinca. On nek vam daruje i besmrtnost. Amen. Nakon blagdana muke Gospodnje, vi što radosno uđoste u vazmeno slavlje, prispjeli sretno svi zajedno vječnom uskrsu. Amen. I blagoslov Boga svemogućeg, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao vazda i na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Aleluja. Aleluja. Bogu hvala. Thank you.
krstu kaj.